O samoj završnici kampanje za predsjedničke izbore uoči izbora za drugi krug u nedjelju. U nastavku razgovaramo s političkim analitičarom Ivicom Reljkovićem. Dobro jutro. Dobro jutro i vam. Kakva je sad situacija? Mijenjala se ovih 15 dana. Jedan od prelomnih trenutaka bilo je sučeljavanje. Imamo i posljednju anketu koja je doduše napravljena prije samog sučeljavanja. Pa čak je dobro, ako ju trebamo komentirati, što je prije sučeljavanja, tako da vidimo na čemu se zaustavilo dan uoči sučeljavanja, na čemu su se zaustavili odnosi, jer sučeljavanje smo vidjeli, vidjeli smo ko je mogao na sučeljavanju dobiti ili gubiti i sad zapravo imamo sljedeću poruku. Do sučeljavanja i ova anketa pokazuje značajan rast Miroslava Škore za 3% poena, znači on se približio vodećem dvojcu. Kolinda Grabar-Kitarović je imala nastavak laganog trenda pada za nešto više od 0,5%. Milanović je stao na svojih 26% i nešto. Da se nije dogodilo sučeljavanje sa onakvim rezultatom, sad bismo govorili o vrlo vrućoj nedjelji, dakle, jer je trend Škorin takav da bi mu donio novi polet. On je bio u euforiji do sučeljavanja. Međutim, sučeljavanje je trebalo Kolindi Grabar-Kitarović, ovakvo, svih sa svima, zato što je ona nema od koga izgubiti. Ona na tom sučeljavanju, čak i da je dobila puno jače udarce, nema na kome izgubiti. Ona je gubila isključivo na svojim gafovima. Čak i ovaj, dakle, gaf sa SOM, koji je zapravo jedan od većih, neće utjecati na biračko tijelo i biračko tijelo ne razumije nekakve takve odnose. Iako mi znamo da je to zaista veliki gaf, da govoriš o jednoj od nadležnosti koja je zaista tvoja i da kažeš da se boriš godinama protiv korupcije. Kako? Znači, ne možeš zajedno s vladom, koja također, dakle, nije konfrontirana s tobom, ne možeš riješiti neke ljude u SOI. To je pitanje vrlo odgovornosti upitan. Predsjednice i premijera. Da. Ali, dakle, ona se na samom sučeljavanju, za razliku od onog što smo vidjeli zadnjih tjedana, držala nakon tog prvog, dakle, prve replike, kao da ju je Juričan malo u svojim šalama oslobodio, i ona se držala dosta za njezino biračko tijelo na dosta visokoj razini. To isto činio Zoran Milanović. Međutim, mi moramo znati da je Zoran Milanović bio u najvećem problemu. Jer on je morao gledati što se događa u dotada za birače nepoznatom njegovom bazenu. Kako iskače jedna Dalija Orešković i ona preuzima napad na predsjednicu. Kako Peovićka preuzima napad na Miroslava Škoru. Kako Juričan na kraju krajeva vodi jednu potpunu antikampanju gdje je i Zoranu Milanoviću od onih neodlučnih na koje bi on trebao računati da se zaštiti ulaskom u drugi krug, može računati sada Dario Juričan. Dakle, i dok vi imate na svom dijelu spektra ljude koji iznimno dobro hvataju taj javni glas, dakle, postaju vidljivi, Zoran Milanović se dosta stabilno i dobro držao, nije iskočio iz nekih tračnica što on zna iskočiti. Škoro nije odreagirao na velike, na ozbiljan napad. I sada smo došli na Škoru, koji je trebao biti zapravo potpuno ležeran. Jer njemu je ovo sučeljavanje moglo donijeti u euforiji. Zato smo rekli da je dobro, da smo vidjeli da i ta anketa pokazala rast. On je trebao u euforiji prethodnog anketnog, dakle, istraživanja i rasta, samo nastaviti. Dakle, on nije trebao napadati ni jednu stranu, on je mogao samo slati poruke što će s Hrvatskom biti kad on bude predsjednik. Da je slao samo takve poruke, on ne bi doživio onakav psihološki pad za vlastite birače i dio onih nekakvih struktura koje sada s njime idu terenom, koje su vjerojatno doživjeli jedan šok. Jer paralelno s ovom anketom mogli smo gledati mjerenje u svim vašim medijima, mjerenje stanja birača i onih zagrijanih skupina. Škoro je nakon sučeljavanja po istraživanja duplo bio slabiji od onog što je do tada bio po medijskim anketama, koje nisu mjerodavne za postotak, ali su mjerodavne da vidimo da li to tkivo i dalje diše s njim. Koliko presudna može biti sama završnica, sama kriva neka izjava, dakle, sučeljavanje koje je bilo iznimno popraćeno, gdje su evo neki kandidati koji možda nisu imali, sigurno nisu imali u medijima toliku vidljivost, gdje su imali prilike odjeknuti. Da, ovo što smo i završimo s
sa Škorom. Ako treba još određenih postotaka rasta da bi potpuno se izjednačio s druga dva kandidata i napravite pred 700.000 ljudi ovakvu psihološku blokadu i padnete, iznimno je teško ponoviti rast. Iznimno je teško se ponovno dizati u tako kratko vremena. Da li će on uspjeti? Da li su ankete bile precizne? To mi ne znamo. Što se tiče malih kandidata, oni su dobili ono što se kaže svojih 5 minuta. Sve što su dobro iskoristili, a iznimno dobro su iskoristili i Dario Juričan i Dalija Orešković i Katarina Peović. Nije za svoju publiku bio loš ni sam Pernar, jer on je zapravo radio ono što je trebao Škoro. Na svako pitanje on je okretao s onim što on želi. On se nije obazirao da li se drži u tih 30 sekundi ili minute striktnog odgovora. On je uvijek otišao do Afganistana, do NATO-a i tako dalje. Škoro je mogao afirmativno do nekakvih poruka. Da. I sad su se mali kandidati malo probudili. Zadnja dva dana, to pratimo, oni su toliko u medijima koliko nisu bili cijelu kampanju, a neki od njih i cijeli svoj politički život. Ko je znao za Katarinu Peović? Oni su sada u biračkom tijelu koliko toliko prepoznati, njih se googla, njih se traži i to je problem, nevidljivi problem Zoranu Milanoviću za ova 2,5 dana. Zato što Zoran Milanović više nema alata kako da zaustavi vidljivost tih malih kandidata, a možda mu svaki od njih uzima 1%. Ne njemu izravno, nego iz onog odnosa glasova koji su bili neopredjeljeni, odnosno neodlučni, kojih je 6-8% bilo, i dakle, glasova koji kad rastu na ljevici, zapravo u klackalici njega spuštaju. To je završnica kampanje, znači sučeljavanje i ovo što se događa sada, interes medija za razne kandidate nakon sučeljavanja, jest ta završnica. Samo zaista u današnjem danu preteški gaf nekog od 3 vodeća kandidata bi riješio utakmicu. Mislite li da je netko značajno promijenio strategiju u samom finišu? Evo, Zoran Milanović jedno vrijeme nije napadao naročito predsjednicu. Na jučerašnjem skupu Puli je dakle, bilo je svega izrečenog i na račun HDZ-a i predsjednicu je usporedio sa Trumpom. Je li to dio isto strategije? Strateški gledano, Zoran Milanović ima najkompliciraniju kampanju, iako to sa strane nekom ne mora biti tako. Usporedimo jednostavno. Škoro se odlučio za kampanju oduzeti glasove HDZ-u, nije išao na centrističku poziciju i on više nema drugo. On je samo to trebao ići tako i u samom sučeljavanju. Kolinda Grabar-Kitarović je braniteljica i ona je jedino mogla promijeniti upravo zbog vlastitih nesnalaženja i gafova u izravnim nekakvim dugim komunikacijama. Ona je jedina mogla ići na sučeljavanje da se razvodni situacija. Zoran Milanović, ako ideš na sučeljavanje svih, daješ vidljivost malim kandidatima. Ako napadeš HDZ, potencijalno povećavaš Škoru. Ako šutiš, gubiš dio vlastitih birača jer ovi mali dobivaju iz svog bazena. Dakle, Zoran Milanović je imao iznimno kompleksnu i jedini koji je mogao i morao imati jedno je strategija što želiš i kako te želiš završiti barem prvi krug, on je jedini morao mijenjati ono što bismo nazvali taktikom. Svaka dva dana nova taktika. On je jedno vrijeme žestoko napadao čak premijera Andreja Plenkovića u njemu promatrajući izazivača kojeg treba izazvati. Zatim je i HDZ kao takav. Zatim je shvatio da time, kad su došle prve ankete, hrani Škoru, pa je njegov tim i javno rekao smanjujemo napade na HDZ. Međutim, zadnji dan, sad više ne, ova anketa i sučeljavanje njemu je ponovno promiješala karte. On sad ne može zbog malih kandidata koji dobivaju nevidljivosti šutjeti od HDZ-u. Što god radio Juričan, mijenjao trgove i tako dalje, uzima glasove iz bazena koji bi bili Zorana Milanovića. Tako da Zoran Milanović, za ono što smo od njega naučili da bude tvrdoglavo jednosmjeran, on je sada morao biti doslovno svaki dan se pitati kakav dan trebam raditi kampanju i mogu reći da je uz sve što o njemu znamo iznimno dobro kormilario do ovog trenutka takvom kampanjom koja je, ponavljam, vrlo kompleksna, naročito zbog toga što razni ljudi u SDP-u, ja ću dvojicu spomenuti, ili oko SDP-a, oko njihovo, odnosno oko Milanovićeg tima, preciznije rečeno, daju nekontrolirane izjave koje njemu ne idu u korist.
Dakle, Ivo Josipović da simpatiju prema Škori. To nije dobro za Zorana Milanovića. Krešo Beljak nakon sučeljavanja tvita i govori da su, osim izvrsnog i najboljeg Milanovića koji je izdominirao, onda nabraja da su odlične bile Katarina Pejović i Dalija Orešković. Ne hvale se, ne moraš napasti, ali ne hvale se. To su, ne postoji, to su protukandidati. A Joško Klisović čak izrekne rečenicu: ljevica je pobjedila na desnicom. Pa to nije kolektiv na igra. Upravo glasovi mali kandidata s ljevice tvom prijatelju kandidatu oduzimaju ulazak u drugi krug. Tako da je Zoran Milanović bio, osim vlastitim nekakvim taktikama, s druge strane, svaki dan je mogao čitati u novinama da li mu netko iz vlastitog tima odmaže, odnosno vlastitog ne samo tima, nego dakle kruga podupiratelja. Kada promatramo gdje su ti politički rizici najveći, je li to u slučaju HDZ-a i Kolinde Grabar-Kitarović, prvo brani poziciju, drugo zbiva se taj rat na desnici. Bilo je zanimljivo jučer gledati skup u Ciboni. Dakle, pratili smo ga, imao je nekakvu drugačiju energiju nego sami početak kampanje i vidljivo je bilo da su se pojavili i ljudi koji se ne slažu baš onako između redova sa vrhom stranke. Dakle, tu su i Ivan Penava i Milijan Brkić, svi su stali za predsjednicom. Jasno, zato što je u slučaju Škorine pobjede, čak ne ulaska koji sada anketno gledamo, ipak ne bi bio bio bi totalni šok, ne ulaska Kolinde Grabar-Kitarović ili u drugom ulasku u drugi krug uz Škoru i gubitkom od Škore, ne možemo zamisliti na koliko frakcija, na koliko situacija bi se HDZ i raspadao i borio. Ono što se događalo u SDP-u poslije odlaska Zorana Milanovića zaista bi bilo jedan sitni kućni reality show prema ovom što bi ovdje bilo. Ovdje bi bilo zaista najtežih situacija. Tako je. I očito su se skupili i rekli: neće nitko od nas igrati rulet, jer ni oni koji potencijalno pretendiraju preuzeti mjesto Andreja Plenkovića vjerojatno ne bi preuzeli stranku u takvoj sukobu i rasulu. Dakle, jedini način bi bio da Škoro pobjedi i on podrži nekoga od budućih pobjednika pa se napravi nekakva nova domoljubna koalicija. Međutim, ta operacija je vrlo rizična. Najblaži međusobni poraz je poraz mainstreama, poraz Zorana Milanovića od Kolinde Grabar-Kitarović, ili ako već mora HDZ-ova kandidatkinja izgubiti, njima bi najblaže bilo izgubiti od Zorana Milanovića. Dakle, sve ovo drugo za HDZ, i to je za HDZ u ovom trenutku zbog situacije unutar stranačkih izbora koji trebaju biti do parlamentarnih, ili kako oni odluče, ovisno o brzini parlamentarnih, jer rekli su da je cijela godina sljedeća zapravo godina parlamentarnih izbora. Dakle, u tom slučaju, dakle, zbog unutarnjih izbora, HDZ-u i nakon gubitka neke prednosti na europarlamentarnima, HDZ je u puno većem problemu nego što su oni vjerojatno zacrtali svoju zadnju godinu mandata vlade. Čini li vam se izgledan ovaj trojac prema posljednjoj dakle anketi? Sve su to vrlo tjesni rezultati, dakle 1,7 postotnih bodova da zaostaje Zoran Milanović za predsjednicom. Čini li vam se to siguran dvojac otprilike za prolazak u nedjelju? Siguran, ukoliko ne dođe do prevelikih poremećaja na strani malih kandidata, što smo rekli, dakle, ne mislimo na tu uvredljivo, nego anketno. Da, siguran, ako trebamo davati nekakve postotke, vjerojatno 60-70% da je to taj scenarij. Onih ostalih 30% je za sve one druge scenarije. Dakle, da će biti ovo dvoje u drugom krugu. Ono što je također tu, dakle, već sada bitno promatrati, da nije se smanjio samo omjer za ulazak u drugi krug između Kolinde Grabar-Kitarović i Zorana Milanovića. Smanjilo se ono što je Zoranu Milanoviću bitno, odnos u drugom krugu. Taj odnos je praktično već na egalu. On nema, Kolinda Grabar-Kitarović nema bitnu prednost u drugom krugu, naročito kad prođe prvi krug, kad se resetira situacija. Mislim da ćemo, prozivajući ih na debate, na sučeljavanje kada su samo dvoje, da će Kolinda Grabar-Kitarović, odnosno njezin tim, imati velikog, velikog posla, jer je u slučaju
te situacije više kratnih kod vas na raznim medijima, dovoljno na svakoj od televizije po jedan puta, to su 3, 4, 5, dakle, potencijalnih izazova za sučeljavanja, pri čemu je gubitak i kad se ne odazoveš. A Zoran Milanović je tu itekako potentan da na sučeljavanjima ostvari dodatni bon. On za sebe uvijek kaže da on može učiniti onu suprotnost, ali mislim da jednim dobrim kanaliziranjem samoga sebe kroz ta sučeljavanja on ima itekakvu šansu ovih 2% razlike za drugi krug i itekako anulirati. Kome će u prilog ići veća ili manja izlaznost? Sad je tu jako puno, kad govorimo o svim ovim postocima koji će možda otići nekom od, kao što kažete, manjim prema anketama birača. Imamo dakle i određeni postotak neodlučnih, imamo i dijasporu koja je na 4-4,5%. Odgovor je jednostavan. Zbog borbe zajedničke homogenizacije, ali i homogenizacije na, ajmo ga onako plastično nazvati, bratoubilačkom ratu na desnoj strani, ta strana očekivano će bitno jače izići. To je još jedan od onih problema kampanje Zorana Milanovića. Ne smiješ raditi ono mi ili oni, jer na drugoj strani su dvije grupacije, odnosno dva kandidata, a moraš mobilizirati svoje vlastito biračko tijelo. To je jako teško i tu je jedan od problema. Hoće li lijevo biračko tijelo, osim što će se dijeliti na manje kandidate, prepoznati nužnost, ajmo ju nazvati, homogenizacije oko Zorana Milanovića. Ako tu bude manja izlaznost... Ili će biti za izlazak u drugi krug lijeno. Tako je. Ako tu bude pad izlaska lijevog biračkog tijela, to u onoj posudi postotaka, odnosa postotaka, ponovno stvara potencijalni problem Zoranu Milanoviću. On još ima današnji dan obraćanja svojim biračima. On bi zaista morao slati poruke da je prvi krug zapravo drugi. Da nema razmišljanja o drugom krugu. Ne iziđu li njegovi birači na prvi krug, oni može reći možda na drugi nećete ni trebati izlaziti. Prema tome, on treba dodatno tijekom današnjeg dana motivirati potpuni izlazak tog biračkog tijela na pričemu, se nadati da njegovi prijatelji iz stožera i oko stožera neće pri tome govoriti iziđite pa glasajte slijevo za koga i nabrajati da su dobre bile Dalija Orešković, Katarina Pejović ili Dario Juričan. Ovih troje kandidata su se odlučili u Vukovarsko-srijemskoj županiji je danas predsjednica, veliki skup završni u Vukovaru. Zoran Milanović će se u podne obratiti dakle medijima i građanima i to će biti vjerojatno završne riječi birača. I Miroslav Škoro je najavio da će razgovarati sa u 5 do podne na Facebooku, dakle sa građanima, ne bi li evo odgovorio na sva ona pitanja, kao što je rekao, na koja nije uspio na ovom sučeljavanju. Je li to dobar finiš kampanje za svakoga od njih? Miroslav Škoro je bio u Vukovaru. Vukovar je za desno biračko tijelo poruka. To nije dolazak radi glasova samih Vukovaraca, to je poruka. I sad je dakle završni dio za predsjednicu isto tamo, jer se preko Vukovara pokušava reći ko zapravo nekakvu politiku čuvanja vrijednosti onih na kojima je zapravo, jer domoljubni naboj definitivno. Tako je, gdje je moguće dobiti te glasove, onda po cijeloj Hrvatskoj, ne u Vukovaru. I to je razumljivo. Što se tiče Škore i društvenih mreža, vjerojatno treba dodatno ohrabriti nakon sučeljavanja i jednog dakle psihološkog pada. Vjerojatno treba dodatno ohrabriti one koji spadaju u njegovu vjernu, dakle koji sučeljavanje nije moglo poremetiti u tome da će za njega glasovati, ali je može ili glasati, ali može poremetiti za to da ste opterećeni kao njegov fan i ne možete svom susjedu nešto reći jer je Škoro bio loš. Sad ih treba ponovno nabildati da idu do svojih prijatelja, kontaktu, susjeda, da iskoriste ove dane za mobilizaciju glasova, i zato je možda ovaj jedan na jedan sa raznim, dakle, onim biračima i svojim fanovima koji, govorimo ovom estradnom terminologijom, koji su za njega. Dakle, neće se javljati neko da polemizira.
Zoran Milanović će imati zadnje obraćanje, ali ja ponavljam, Zoran Milanović je znao birati i ne birati dolazak na medije. Ja mislim, ne znam koliko je propustio termina od sučeljavanja, on od sučeljavanja nije trebao propustiti niti jedan termin, dapače, trebao si ih još napraviti, jer Zoran Milanović ne može ulicom i odlaskom na teren više u dva dana riješiti pitanje malih kandidata, nego isključivo što većim brojem do ponoći pojava na medijima, na svakoj izjavi i također porukama kroz, jer ni SDP, iako je bitno slabiji terenski od HDZ-a, ali zajedno sa raznim strankama partnerima, ne može odspavati današnji dan da oni ne pošalju poruku da je ona terenska mobilizacija njima potrebna upravo zbog toga što probuđeno biračko tijelo malih kandidata, odnosno interes za male kandidate, može oslabiti njegovih zadnjih dan i pol kampanje. Pratimo ovu posljednju borbu za svaki glas. Pa bit će vrlo zanimljivo. Nismo imali ovakvo očekivanje da u nedjelju, vjerojatno ne možda baš da se smjenjuju na mjestima, možda u nekim trenucima kako će glasovi dolaziti, s koje strane i da, ali dakle imat ćemo sigurno praćenje ne kamo nam samo idu izbori za predsjednika države, nego kamo nam idu već nekakve poruke za parlamentarne. Jer će ovi odnosi odrediti da li je Škoro u drugom krugu ili nije, pa već može razmišljati ide li on s ovim kapitalom u parlamentarne ili ne. A jedan od kandidata koji je dopustio da ovi budu trojac je Miroslav Kolakušić, koji vidimo i po anketi opet da se gubi. Dođe do skoka pada i to je dio biračkog terena koji može dobiti Dario Juričan. Ti birači koji su toliko preskaču jer ne mogu više imati, to su protestni, oni bi mogli u zadnjem trenutku reći: Mislave Kolakušiću, ne ideš ni u drugi krug, nije ništa. Idemo u satiru. I to je još, to nije zanemariv broj glasova koji može donijeti određene korekcije. Prevagu. Gospodine Reljković, hvala na ovoj analizi. Biće prilike i poslije izbora.